Sjedili su za šankom i crtali. Irena i Nenad druženje u kafiću su tako pretočili u nešto vrlo konkretno. Izložili su 20 radova i izložba je otvorena prigodnim riječima. Tako da ja ovdje neću vam govoriti o igri nekih svjetla i sjene. Pomno odabranim motivima. I ostali tim glupostima. Sve je krenulo kao zabava. Običan posjet kafiću pretvorio se u umjetnički rad. Uglavnom je jedan umjetnik sjedio za šankom i crtao neprestano nešto, a onda me jedan put nagovorio da krenemo. Ne. Ja sam povukla crtu i rekla mu nastavi. I to je bio prvi naš zajednički rad koji se privukao kraju gdje smo oba dvoje bili oduševljeni jer nikad nismo radili u paru, ni on ni ja s nekim. Inspiracije imaju na pretek. Stručnom oku ništa ne može promaknuti. Komentiram događaje koji su dogodili dan prije ili taj čas i onda to ispane show za nas koji znamo o čemu se radi. Kao i mnogobrojni gosti koji ovdje ostave svoj trag. Preko 200 crteža s porukom ostavili su svom omiljenom mjestu. Neko pjeva, neko šuti, neko se veseli, ali ovaj interaktivni zid i ovi naši izlagači su dobro došli. Crtanje, glazba ili samo druženje, ovdje je imperativ. Svi koji cijene dobru zabavu i štoseve u ovaj zadarski kafić su više nego dobrodošli.